ja imam svoj grad, svoje dvorište, svoj stan i svoj san. Imam i rat koji nisam htio, a moram ga podnositi. Nisam mislio o susjedima, dok nas rat nije stjerao u zajednički podrum, gdje živimo i gledamo televiziju. Maltene, gledamo direktni televizijski prijenos razaranja grada, sasvim nemoćno. Teta Tehvide kaže da čovjek može podnijeti veću količinu zla nego što može i zamisliti. Ubili su glas mu jezina i zvuk zvona, nadam se nakratko. Zavola da položi razred i gotovo. Iskreno rečeno, ne znam zašto sam ostao u sali. Kasnije mi je rekla da je to moj prvi poklon njoj. Tata misli da ja spavam, a ja mislim na nju. Zašto li sam ostao u sali? Svima nam je grozno, a ja sam odlučio da meni bude drukčije i o tome šutim. To sa Irenom je baš čudno, jest ona nekako. Iako slušam svoju glazbu i furam svoj film, stalno mislim na nju. Samra je mogla da rodi u kom god gradu svijeta je htjela, jer joj roditelj u Njemačkoj dobro zarađuju. Ali je ona odabrala svoj grad, Sarajevo. Pred porodicu je rekla da nema vatri, da mora donijeti u bolnicu kanister vode i naftu za auto. Tada je rekla ok, ali kada su joj dodali da u bolnici može ostati samo 3 sata, otišla je u bolnicu i rodila kćer. U podrumu se plijesan osjeća svim čulima odjednom. Baka Mira nije mogla odnijeti pogaču svojim unukama. Saznao sam da je Srpkinja,
da je Samra Bošnjakinja muslimanka, a teta Ela Hrvatica. Odjednom je to postalo važno, a nekad o tome nismo mislili. To je meni baš obično. Bakin je sin u vojci sa mojim tatom, a i tete Ela je unuk. I sve je nekako izmiješano. Kao Vlatko spominje da je naš Nobelovac Ivo Andrić rekao da ubogoj zemlji Bosni, gdje žive četiri naroda, treba četiri puta više ljubavi nego drugim zemljama. Što god ko misli o ljubavi, ja mislim na Irenu. Ta Ela nas uči da slažemo pasijans, koji se sada u Sarajevu jako mnogo igra. Na smjenu sa ostalim, čka Aziz čuva ulaz u dvorište kao i svi u gradu. Komšija Kijemo iz Suterina sa svojim golubovima dijeli humanitarnu pomoć. Dobar je ribič čika Nikica, možda najbolji. Tata Elza i on nikad ne silaze u podrum. Ni pri najjačem granatiranju. On teško hoda i ona ga ne ostavlja. Ljuta je na svijet u kojem se Sarajevo davi. Zapad raspada, komunizam propada, a i ona se nešto ne osjeća dobro. Ali se nada da će preživjeti ovaj rat kao što je preživjela i prošli. Natjerala je Čkanikić na novi lov. Kad su se golubevi uzbudili, šta se događa, odmah je shvatio mačak tete Zlate. Koliko uzaludnog truda da ulovljenom pomogne. Kako mu je bilo u loncu, ne znam. Stalno se prebrojavamo. Nema jednog susjeda sa obitelj.
Čovjek otišao na vikend i produžio ga na cijeli rat. Opet direktni prinos zla. Ovog je puta na redu Narodna biblioteka. Zašto odrasli ratu? Kad porastem, želim pronaći vakcinu za ljubav. A onda će možda na cijelom svijetu nestati prizori rata. Na desno! Odloži oružje. Mirno! Na desno ravnaj se. Mirno! Pozdrav zastavu. Napravili smo i svoju zastavu. Kakav čovjek, takav pozdrav, kažu odrasli. Moj kolega Adi Glavnja samo misli na vojsku. Bojim se da on iz svega ovoga neće izvući živu svoju onoliku glavu. Sve kod njega mora pod komandu. Dinin-garo je naša maskota. Imamo i svoju bolničarku, Elmu. Thank you.
Komši i Mustafi nismo bili na dženazi. Pucalo je. Naša ulica je ostala nepočišćena. Dobili smo novog susjeda, ali on za sada ne može s nama u igru. Odaj, tabanar, nosi vodu, farse. Mama šuti, tabanar. Ej, Irena, Irena, gdje li je? Traži li ona mene? Svak prolupa na svoj način, ali ipak ovaj zna svoj kont. Nosi vodu i naplaćuje. Mama kaže da sam nervozan. Kako neću biti kada... Zloslutnica. Lukava, pametna vrana. Ne možeš je uhvatiti. Samo treba gledati ljudska lica. Tamo sve piše i sve se vidi kako nam je i šta nam je. Samo treba znati čitati.
Vam kažem da moram biti nervozan. Ne govorim ništa o Irenu. Ja mislim na Irenu, ona misli na Griga. Pravdam se mami za žurbu, ratnom školom, nošenjem vode, cijepanjem drva, a u Ireni ni riječi. Preživljavaš, preživljavaš. Hvala na pitanju također. Onama, a Irina ništa. Ona je govorila da voli Edgara, ali na pol. Voli njegovu pjesmu Gavra. I taj lik na njegovom podu, veliku crnu sjenu riše. Iz tih sjena moja duša ustat neće nikad više, nikad više. Ja bih nešto htio, ne znam što, nešto drugačije, ne znam ni kako. Više je od mene, no stići ću ja nju već.
sredi. Stalno su u jatu da lakše prepoznaju opasnost. Jedna upozorava ostale kao nas sirena. Samo sirena uvijek kasni. Uvijek ponovo razmišljam da li je istina da ona svijet vidi narančast. Opet ona je strašni pol. Iz tih sjena duša moja neće izići nikad više, nikad više. Gospodine, pomolimo se. Prikloni gospodine uho svojim našim molitvama. Smjerno molimo tvoje milosrđe, ti si duši službence svoje Elze zapovjedio preseliti se s ovoga svijeta. Odete ta Elza, nije održala obećanje da će preživjeti. Po Kristu, gospodinu našemu. Pomolimo se, oče milosrđe i Bože svake uspjehe, pratiš nas vječnom ljubavlju, a sjenu smrti obraćaš u zoru života. Pogledaj, molim ove svoje sluge što su u svojoj žalosti. Budi nam, gospodine, utočište i jakost, da se iz mraka ove boli sluge vinemo u mir i svjetlo tvoje nadosti. Ti tvoj naš gospodin, tvojom je smrć uništio našu smrt, a uskrsnućem obnovio naš život. Braćo, nitko od nas sebi ne živi, nitko sebi ne umire. E, moja teta Elza, koliko si se nervirala. Nema hrane, nema lijekova, nema plina, nema drva, nema nafte. Nema nafte, a za sahranu se je našla. Da gospodar bude i mrtvima i živima. Na novom groblju prva linija fronta. Sahranjuje se svuda, pa i na pomoćnom igralištu nogometnog kluba Sarajevo. Zajedničkih grobnica ima i od prije, a stara groblja su puna ponovo. Sarajevo je valjda jedini grad na svijetu gdje život kreće sa groblja. Valjda najvećeg novog groblja na svijetu. Prođe jedna godina, pa druga. Treća godina traje, a rat ne prestaje. Razoren grad je rezultat zla. A zlo je poteklo iz mržnje. Odlučio sam da nikoga ne mrzim. Nikoga. Irena je nabacila kontakt leće. Pravi frizuru, šminka se. Naglo je odrasla. Tramvaj su ponovo pošli gradom. U početku ih je pratio umpufor ko bi zaštitio ljude od pucanja sa brda. Irena je kroz razoren grad išla pucalo, ne pucalo, svaki dan na probe, na konci.
koncert. Molim te, njezin koncert se zove Koncert za klavir i gudače Karla von Dietersdorfa. To je posljednja provjera odluke o dobijanju stipendije za talente i nastavak školovanja na zapadu. Ma ode Irena, znam ja nju. Tako je ona talentirana da ode iz razorenog Sarajeva, a ja sam talentiran za ostati. Mogu dalje da gledam vrane kako traže hranu u praznim konzervama i da razmišljam da li one nas stvarno vidi narančasto. Ode Irena. No, koncert je koncert. Već mislim u prošlom vremenu. Zapad je nama dao um proforce, a mi njemu Irenu. Jebeni zapad, uvijek bolje prođe.
Uspjela je. Bravo. Sve vidi naranđost. Kao vreme. Sada joj drugi daju darove. Jebi se po ustači. Jednom ću za nju napisati kompoziciju sjećanja.